Poštovani biskupe Željko, bili ste kod Svetoga Oca na susretu, molim vaš osvrt na ovaj susret sa Svetim Ocem. Pa sigurno za mene ovaj susret nešto posebno i novo, nego prvi puta u službi biskupa susrećem onoga koji me imenovao na Franju prije dva mjeseca. Pa susret je protekao u istinu jednom ozračnu obiteljskom. Sveti Otac je pokazao kako pozna, kako mi dolazimo upoznati situaciju koji je, ali opet je sa velikim interesom htio čuti i nas. Imali smo prigodu iznijeti mu stanje kako cijele crkve u Bosni i Hercegovini, tako svaki od nas biskupa, ono što je smatrao važnim, iz vlastite biskupije. Evo, u drugom kontekstu, ja sam Svetog Oca upoznao sa stanjem biskupiji, sa velikim brojem vjernika koji su za vrijeme Domovinskog rata i nakon rata morali napustiti biskupiju sa stanjem crkve sada. Posebno naglašavajući vjernost i važnost i zahvalu Bogu za dar svećenika koji su ostali na području biskupije i koji je vino za vjernike koji tu jesu i koji žele. Hvala lijepo.